Život naših sela prije samo 100-tinjak godina bio je nezamisliv bez konoplje. Svako je selo imalo nasade jer je njezina primjena bila iznimno široka. Kako iz tla izvlači teške metale, njezine su stabljike bile blagotvorne i za zemlju. Od osušenih su se stabljika konoplje dobivale niti koje su vrijedne ruke seoskih žena pretvarale u tkaninu. Te su tkanine tako čvrste da su preživjele do danas, pa ih žene naših sela zovu nepoderivima. Tako recimo žene iz udruge Poculica danas po selima skupljaju tkanine od konoplje i na njima vezu motive svojega kraja. Kažu da nema kvalitetnije tkanine od one nastale od vlakna konoplje. Nisu samo naša sela poznavala blagodati konoplje. Ova se biljka dokazala po cijelom svijetu. Tako su posve neoštećene nedavno na dražbi prodane najstarije levisice. Bile su stare više od 100 godina i naravno napravljene od konoplje. Konopljine su čvrste niti bile toliko priznate da su nekad užad za brodove izrađivali od nje. Konoplja je u 17. i 18. stoljeću bila nezaobilazna poljoprivredna kultura, pa su je poljoprivrednici Sjeverne Amerike bili zakonom obvezni saditi. A danas je konoplja zabranjena. Mnogi će ovu zabranu pripisati njezinoj zloporabi, dok drugi u tome vide i teoriju urote. To ne čudi jer se konoplja doista može primjenjivati u gotovo svim granama industrije, a jeftina je i dostupna. Ford je 1941. na tržište izbacio model napravljen od konoplje, koji za razliku od današnjih automobila ne hrđa. Danas se konoplja u modernoj autoindustriji upotrebljava za proizvodnju plastike za autodijelove u najkvalitetnijim automobilima. Cijene hrane nezaustavljivo rastu, a kukuruz sve više sadimo zbog proizvodnje biogoriva. Kukuruz bismo trebali ostaviti za hranu, a za proizvodnju biogoriva možemo rabiti i konoplju. Iako je korisna, danas je zabranjena, a najviše kontroverziji izaziva konoplja koja se koristi zbog zdravstvenih tegoba. Teško je i nabrojiti za koje je sve bolesti djelotvorna, no kako Europska unija pokušava zabraniti uporabu ljekovitog bilja, nije čudo što se biljku korisnu poput konoplje pokušava u cijelosti ignorirati, pa i stigmatizirati.